Poštovane gledateljice i gledatelji TV Nova Pula, sportske televizije i web sajta istralive.com. Dobar dan, pozdravljam vas sa Premanture, danas sunčane i tople. Puno je biciklista ovdje, vidjet ćete vrhunska utrka uskoro slijedi. Pozdravljam našeg sugovornika Andrej Dekleva, Ljubljana, Slovenija. Ja sam Robert Gelo i pozivam vas na ugodnih sat i pol do 2 sata druženja uz brdski biciklizam sa krajnjeg juga Istre. 20. XC Premantura, mi smo toliko stari da smo prestali već voziti utrke cross countryu kad je bio prvi cross country tu. I važno je, gledali smo danas već utrke juniora, veterana i žena. I utrku žena je pobjedila Tanja Žakelj iz Slovenije za Unior Tools Team ispred Jane Belomojne iz Ukrajine, a Jana je treća sa prošlogodišnjeg svjetskog prvenstva u Andori. Tako je, Jana je isto tako i osvojila, ako se ne varam, jednu etapu na Cape Epicu u paru sa Sabinom Špic, dakle u špici je ove forme, ali Tanja 4. pobjeda, ako se ne varam, za redom. Da, 4. godina tu u Premanturi za Tanju. Evo što reći, dakle očekuje nas utrka uskoro, dakle start utrke muških seniora, vidimo scenu, svi su tamo spremni, dakle u ciljnom prostoru, mi smo malo dalje, mi smo na samoj stazi, tu imamo 59 natjecatelja iz 13 zemalja, nekoliko glavnih favorita, dakle tu je s nama nekadašnji prvak Slovačke Michal Lamy koji je pobjedio pretprošle godine, prošle godine ovdje pobjednik bio olimpijski prvak, svjetski prvak, pobjednik svjetskog kupa Jaroslav Kulhavi. Možda Andy isto može nešto reći o tim dosadašnjim pobjednicima. Pa da, velika imena dolaze na Premanturu, a ova godina, ova sezona je specifična jer je olimpijska i ima puno vozača, još je u lovu za bodovima, za olimpijske igre i puno reprezentacija, ali to znači da ima i puno više utrka i u susjednim zemljama na ovaj isti vikend. Tako je, velika je konkurencija, još uvijek je sve neizvjesno što se tiče kvalifikacija na olimpijske igre koje će biti na ljeto, naravno. Tako da ovdje dolaze i ponajbolji, nećemo reći da su ovdje najbolji i onaj sami vrh, ali ono što je Andrej rekao, dakle zaista je velika konkurencija i u blizini se događaju i druge utrke koje nose puno bodova, dakle ovdje je riječ o bodovima prije svega i o tome da nacionalne reprezentacije, nacionalni savezi šalju svoje najbolje predstavnike kako bi ostvarili bodove za kvotu koja će im trebati da se kvalificiraju na olimpijske igre ovog ljeta. Da, imamo četvoricu iz prvih 100 na rankingu UCI. Tako je, dakle Michal Lamy i Alex Gebauer tu su najjači, znači Slovak i Austrijanac, dakle 29. to je 32. mjesto bodovne ljestvice trenutno. Spomenut ćemo i odličnu braću Braidot, talijanski natjecatelji koji su također u prvih 100. Dakle, četvorica iz prvih 100 svjetske bodovne ljestvice. Mogu spomenuti možda i naše najbolje natjecatelje, dakle Hrvatske, pošto su oni domaćini i praktički voze na svojoj stazi. Krenimo od Džanija Simčića, višestrukog nacionalnog prvaka u cross countryu i reprezentativca. Dakle, Džani Simčić iz domaćeg kluba Adrenalina, dakle jedan od najboljih, najtrofejnijih cross country natjecatelja iz Hrvatske. Doduše on nije iz ovog kraja, on je malo dalje, on je blizu Rijeke. I evo, kažu, dakle, režija nas podsjeća da ćemo uskoro vidjeti snimku staze aktualne hrvatske prvakinje Gorane Težak, također iz BBK Adrenalina Pula. Grafički prikaz staze, crvenom bojom označen je uvodni dio, nakon kojeg slijedi ulazak u krug. Evo, ovo je prikaz ulaska u krug. Dio preko mosta, spust most, ulazi se u šumu, par zavoja kroz šumu, nakon kojeg slijedi uspon po makadamu, kratki uspon, nakon kojeg ulazak u šumu i kratak spust, zanimljivi. Nakon njega
uspon, isto kratak, zanimljiv. Poslije njega slijedi skakački dio sa 2 skoka i ulazak u zavoj. Poslije ovog lagani uspon, spust, freeride spust, zanimljiv jako, nakon kojeg slijedi kratak ali težak uspon. Evo izlazak iz uspona, freeride spust sa puno zavoja, puno tehničkih dijelova, zanimljivih. Evo tu je izlazak iz šume i brzi spust do najtežeg dijela staze, 2 kilometra do Prč uspona. Taj uspon je dug oko kilometar i izuzetno je fizički i tehnički zahtjevan. Tu se radi selekcija između dobrih i loših vozača. Evo izlazak iz uspona, nakon kojeg slijedi kratka stanka po makadamu i onda uspon do vrha dalekovoda. Poslije dalekovoda spuštamo se u šumu, penjemo se opet na isto mjesto i nakon toga je brzi tehnički spust, kameniti, na kojem se najviše buše gume. Izuzetno je tehnički zahtjevan, nakon kojeg slijedi jedan dio kroz šumu, zanimljiv, tehnički zahtjevan. Evo tu je kratak spust kroz šumu sa 2 tehnički zahtjevna detalja, izlazak i lagani uspon do fidi tehničke zone. Nakon kojeg slijedi prolaz ispod mosta i jedna ravna dionica do cilja. Evo toliko sa staze, u međuvremenu utrka je krenula. Dakle, 69 natjecatelja iz 13 zemalja, upravo prolazili kraj našeg studija. Digli su prašinu, uvjeti su suhi na stazi, staza je praktično zaista savršena, dakle nigdje blata nije iskliska, onako kako su dizajneri te staze vjerojatno i zamišljali. I baš dobro mislim da drži guma. Jako dobro, nije suviše suvo. Ja sam ujutro prošao jedan krug, ono što si ti rekao, Andy, ja se slažem, mi smo prestari, bilo mi je jako teško, ali barem sam stekao uvid, zaista jako dobro pripremljena staza, puno rada, puno radnih sati i mehanizacija i tako dalje. Evo, svake godine sve bolje i bolje. Moram to govoriti jer je Mario ovdje, dakle direktor utrke, gleda nas. Pa. Ej, za nas je sutra maraton, jedan krug. Evo, ako niko ne padne u ovoj gužvi, onda je to dobar početak. Dakle, vidimo start loop takozvani, to je onaj početni krug koji je dugačak uz 2 km, znači namjena start loopa je da na ovako ravnom, širokom dijelu se ta skupina razvuče i kada uđu one uske dijelove single track, da budu razvučeni, da ne bude gužva. Dakle, najbolje će se izdvojiti. 2 km za startni krug i onda 7 krugova po 4,2 km. Zajedno 31,4 i 190 metara visinske razlike. Ja mislim, koliko vidim ovdje po dresu, jedan od braća Brajdot je trenutno u vodstvu, no to sad u ovom trenutku ništa ne znači. Još uvijek su svi skupa u grupi, tek kasnije ćemo vidjeti razdvajanje. I evo, atraktivne scene, dakle to je kombinacija istarskog kamena i zemlje. Ima dijelova koji su ovako vrlo recimo zahtjevni zbog ovog kamenja, oni moraju brzo proći po tom dijelu. Nije problem proći sporo, problem je proći brzo i vidimo da im za sada to ide. Robert, ti kao sudac ideš na puno ovih cross country utrka, šta misliš u kojem pravcu idu staze? Jedne su one na olimpijskih igrama gdje je sve izgrađeno, sve vještačko, ali ovo je drugi ekstrem, Ovo je prirodna staza, dakle sad je to pitanje šta želite, dakle s jedne strane ima onih koji žele i dalje zadržati taj prirodni feeling, mada i ovdje ima nekih, mislim vidi se da su radili na stazi, kako bih rekao, to je prirodna staza, ali je očišćena, pripremljena i tako dalje. Drugi ekstrem je, dakle umjetne kamene dionice,
beton čak, to smo vidjeli od Pekinga negdje, od olimpijskih igara, znači betoniranje nekih dijelova i tako dalje, veliki mostovi, puno mostova i tako dalje. Evo, to su dva ekstrema. Na olimpijskim igrama vidimo baš taj graditeljski dio, jer vjerojatno je problem više što oni nemaju te prirodne uvjete i jednostavno su morali krenuti raditi umjetno, ne? Kad staviš utrku u London, Otprilike, da. onda Ali ovdje, moraš uraditi sve. ovdje nije problem jer stvarno ima puno kamenja i mislim samo kamenje po sebi donosi dakle tu veliku zahtjevnost u smislu tehnike i evo ja bih rekao da su oni pogodili odličnu kombinaciju kamenih dijelova i onih zemljenih dijelova, tako da neće biti toliko vjerojatno defekata kao što smo vidjeli prethodnih godina kada su bili baš po kamenju cijelo vrijeme i to je nažalost odlučivalo ponekad i o pobjednicima. I prvi će sad proći tu kroz, kako to zovete na hrvatskom? Feeding zona. Feeding zona ili okrepa recimo. Možemo i to objasniti, znači u posljednjih 5-6 godina cross country utrke imaju te feeding zone, to je kao pit box u Formuli 1. Natjecatelji mogu uzeti tekućinu, hranu, mogu promijeniti neke dijelove kao što su kotači i lanci. I tu su akreditirani članovi njihovih klubova. Tu se jako pazi da ne bi neko neovlašten, tako reći, došao u taj prostor, jer vidit ćete i sami, vidite iza mene, dosta je velika gužva. I ne smije se trčati iz vozače. Tako je, ne smije se fizički napadati ljude i tako dalje, no ima i toga. Ali uglavnom ovo je lijepa pozicija u svakom slučaju da se vidi trenutni razvoj utrke i vidi se ko je gdje. Andy, ti si nešto zapisivao ko je bio prvi tu u ovom dijelu? Jesam. Sergej Risenko na prvom mjestu. Pa iza njega Nadir Koledani. Dobro. Onda number one Aleksandar Gebauer. On je bio treći. Što smo spominjali. Onda je broj 14 Gregor Kranz kao prvi Slovenac. Čestitam. Max Feudel, mladi Austrijanac, druge godine u ovoj kategoriji. I 25 Alessandro Naspi, dakle malo više Italijana ispred u prvom krugu, u startnom krugu. I tu negdje smo vidjeli i majice talijanske ekipe Forestale, znači braća Brajdot i treći član Mirko Tabaki. Da, rekao bih da je pozicija Nadira Koledanija u iznenađenje, pošto je on trenutno na 739. mjestu svjetske bodovne ljestvice, za razliku od ovih drugih koji su puno više. Dakle, evo, ovo je nešto zanimljivo. Naravno, Gebauer nije nikakvo iznenađenje. Evo, ja sam imao priliku vidjeti ga uživo prošli vikend kada sam sudio jednu utrku u Srbiji i zaista mogu reći da je išao prije tjedan dana jako dobro. Evo tu smo vidjeli, promaknuo nam je Mihael Lamy, znači jedan od favorita. Vidjet ćemo ga u sljedećem krugu na kojoj poziciji. To za sad ne znamo. I kako ide mountain bike u Srbiji? Pa dobro, oni, znači tu imamo jako dobru njihovu natjecateljicu Jovanu Crnogorac koja se priprema za olimpijske igre. Tako da imaju, u tom smislu imaju dobru perspektivu recimo, ne, dok je ona tu u formi. I Fruška Gora je lijepo mjesto za bicikl, da. Naravno. Evo malo da pogledamo cilj. Ništa se ne događa naravno trenutno sada, mada mislim da bi trebalo zapravo ekipa Magic produkcije napravila s tim brojem kamera najviše što su mogli, ali naravno teško je pokriti cijelu stazu. Tako je, staza je dugačka oko 3,7 km, znači kraća je nego što je bila ranije. Mijenja se iz godine u godinu. Dakle, ono što smo rekli, trendovi jesu da bude taj krug kraći i kraći. Najmanje može biti 3,5, znači oni su došli do 3,7, tu su negdje na minimumu. Ali to je pozitivno zapravo. Vidimo nekoga od braća Brajdot, ako se ne varam. Da. I da staza ide u zvijezdu, tako da se vraća na što bliže, da gledalci imaju šansu više puta vidjeti vozače.
Ovo je Michal Lamy u dresu nacionalne reprezentacije Slovačke. Ovo što smo rekli, Pa znači, jedan Brajdot, pa drugi Brajdot. tako, ovo što smo rekli, dakle, organizatori su zaista pripremili stazu, tu vidimo skokove, dakle, recimo nešto možemo nazvati BMX dio i vidimo bend, znači, evo ga, to su dokazi o radnim satima provedenim na stazi. U čemu naravno natjecatelji uživaju, evo, to je, niti oni ne vide svaki puta ovako nešto. Ponovljena snimka starta, dakle, šta reći, na startu je bitno zauzeti što bolju poziciju na onom ravnom dijelu, što smo rekli da je dugačak oko 2 km, kada se uđe u uski dio staze, znači onaj koji ima bolju poziciju imat će bolju šansu kontrolirati utrku, jer jednostavno može blokirati ove druge natjecatelje da ga preteknu. A ono što je najgore vam se može dogoditi je da zapnete na 30. mjestu, recimo u tom dijelu na kraju ove ravnine, i da jednostavno više nemate nikakvu mogućnost kasnije probiti se naprijed, naprosto zato što je staza brza i uska. I zato je važno da imaš bodove, da imaš dobru poziciju na startu. I mali broj. Broj 1, broj 4, znači Gebauer, Risenko, Poštan, Hribovšek, vidimo. Možemo proučavati njihove izraze lica na usporenoj snimci. Ja ću još napomenuti da ova utrka naravno ima iz godine u godinu sve veću podršku i lokalne vlasti, odnosno i turističkih organizacija. Naravno tu je općina Medulin prije svega, turistička zajednica Medulina, javna ustanova Kamenjak i tvrtka Arena Turist. Dakle, naravno da su i javni sektor i veće turističke organizacije prepoznale potencijal, dakle ipak ova utrka privuče više stotina ljudi u Premanturu i u okolicu. Mi smo jučer bili, dakle, na večeri i vidi se da su vlasnici restorana itekako zadovoljni ovom situacijom. Dakle, ipak ova utrka znači nešto i za lokalnu zajednicu. Oprostite, dobro vam, vi ste? Aha, iz općine. Ma jedan je tamo, da, u drugoj fizoni. Na vrhu ovega tu. Ma jedan je tamo, u drugoj fizoni. Je za bude i za odavno mjesta da se vidio pod stalom, mislim da... Ja mislim da smo mi digli prašinu, vidio šta tu prašina. Evo nas iz studija, pozdravljamo gospodina Alda Dobrovca, direktora turističke zajednice grada Medulina. Općine Medulin, ispričavam se, još niste grad. Nismo grad, ali mislim općina smo, budući da i Premantura spada pod Medulin, onda smo općina. Jasno. Evo, dobar dan i stvarno, mislim, naravno, što vas drugo pitati na početku, osim za opće dojmove o današnjem danu i o današnjem broju gostiju i o utrci? Pa dobro, evo, dojmovi su fantastični, dakle, ali to je rezultat rada 20 godina. Moram ovdje reći da je turistička zajednica od početka, znači prije 20 godina kad je bio prvi, tad je bio enduro, dakle nije bio Rocky Trial. Tada smo već financirali i pomagali ovu utrku i naravno da smo sad ponosni da je nakon 20 godina preraslo ovakav veliki event, sa puno učesnika i sa puno svjetskih zvijezda. Da, ipak nakon više godina se proširi glas o nekoj utrci i ljudi znaju za nju, jednostavno
ona ulazi u neke godišnje planove, tako da već automatski možete očekivati gosta svake godine. Pa da, evo, ja jesam inače pobornik razvoja manifestacije postepeno, dakle nisam nikad pobornik neke euforije, kad dođu mi puno organizatora i kažu mi ćemo napraviti veliki event svjetskog glasa, sam rekao pomalo, idemo graditi event, ne, to je upravo ovo što se dogodilo sa Rocket Trialom. Da, dobro, mi ćemo možda Marija poslije pitati o nekim planovima za dizanje razine ove utrke, znači tehnički uvjeti su ovdje sigurno, staza je odlična, to smo zaključili. Kako vi gledate na to, znači razvoj ovih staza na kamenjaku i u okolici, cestovni biciklizam, brdski biciklizam u smislu turizma? Pa da, mi razvijamo to već 20 godina. Najprije smo to razvijali promotivno, a evo u zadnjih 15 godina počeli smo uređivati staze. Znači, mi imamo 120 km mountain bike staza označenih koje redovito održavamo. Vršimo tjedni monitoring staza, uređujemo, kosimo i tako dalje. Znači, mi na tome radimo već 15 godina. Ono što nam fali je cestovni biciklizam. On inače fali u cijeloj Istri jer na nivou regije još to nije, ajmo reći, nije postignuta politička volja da se ide u taj tako veliki zahvat kao što recimo City Roll napravio. Ali evo, u zadnje vrijeme vidi se i kod političara da se budi svijest o važnosti cikloturizma, jer po nama turističkim radnicima je cikloturizam jedan od glavnih temelja produženja turističke sezone. Budući da znamo da recimo u Njemačkoj koja ima 80 milijuna stanovnika, 80% kućanstva ima biciklo i da je koriste 30% u slobodno vrijeme. To znači ako to pomnožimo sa brojem bicikla, to dolazimo do fantastičnih brojka od 20 milijuna bicikla koje se koriste baš za slobodno vrijeme, dakle u turističke svrhe. Jedino što rekoh, trebamo izgraditi infrastrukturu. Do sad imamo svi mountain bike, jer za njih ne trebate posebne građevinske dozvole, ne trebate investicije, ali kažem, sad smo došli do nekog ruba gdje moramo razmišljati, ako ne želimo da nas konkurentne zemlje progutaju, da moramo u to ulagati novac i vrijeme. Ja vam zahvaljujem na razgovoru i evo, zahvaljujem i na podršci ovoj utrci. Vjerujte, evo, zaista odlična reputacija u svijetu brdskog biciklizma na europskoj razini i želim vam i dalje uspješnu suradnju i još bolju 21. utrku. Evo, hvala vam, mi ćemo, naravno, ko što smo do sad podržavali ovu manifestaciju utrku, dalje ćemo biti na tome i naravno spremni smo i ulagati više sa ciljem da nam se to vrati u obliku povećanja broja noćenja. Hvala. Vai, 200 metri. U međuvremenu, broj 5, Mirko Tabaki, sve brže i brže izgleda. Ostaje u vodstvu. I tu su njegovi pratioci. Pietro Saraj, ako sam dobro vidio, i Max Feudal iz Austrije vidimo. Andrea De Tosi, Italijan također. Perin Garnier. Gregor Kranz i broj 4, Sergij Risenko. Dakle, vidimo, tu nije nikakvo iznenađenje. Talijanski natjecatelji su tu najbrojniji na čelu utrke. Dosta Talijana je došlo, njima je to jako blizu. Taj vikend bez njihove talijanske serije, a je u Tičinu jaka utrka. Vidjeli smo i Đanija Simčića, znači prošao je član BBK Adrenalina, Đanija Simčić, također sa onim kockicama na kragni i na rukavima kao aktualni prvak Hrvatske u cross country. Bivši prvak, aktualni ne vozi. Tako je, aktualni ne vozi, da, tako je, bivši prvak, dakle,
Filip Turk, jedan od glavnih favorita koji bi bio, dakle, da je došao, a nije ovdje. Ne znamo točno zašto. Ali Gianni, rekao bih da je Gianni trenutno glavni favorit u smislu hrvatskih natjecatelja za ostvarivanje najbolje pozicije. Dobro mu išlo, prije tjedan dana na slovenskom kupu, najbrži po prvom krugu i na kraju mislim da na 5. ili 6. mjestu. Nešto smo zaboravili, malo neke stvari objasniti na engleskom jer smo i na internetu na www.istralive.com. Hello all international viewers. We will do some updates, highlights in English. We are finishing lap number 1 out of 7 lap men's elite race here at 20th edition of Kamenjak Rocky Trails UCI Class 1 cross country race. And we have Mirko Tabaki with number 5 from Team Forestale of Italy. We can see him now? Yeah. In the feeding zone, of course. Earlier, we saw women's elite race, won for 4th year in a row by Tanja Žakelj of Slovenia and Jana Belomojna of the Ukraine in 2nd place. Tanja Žakelj, of course, former winner of World Cup, UCI World Cup, and Jana Belomojna actually just fresh from Cape Epic, where she won one stage, I believe. With Sabine Spitz, and they finished 2nd overall in GC in women's teams. Dakle, nastavljamo s praćenjem utrke i na hrvatskom. Ono što smo predvidjeli na početku, natjecatelji su se donekle razvukli, dakle kako će utrka odmicati, naravno one će biti sve usamljeniji, oni bolji će pobjeći prema naprijed i razvijat će se situacija i znaćemo otprilike ko će pobijediti. Sa nama je još jedan gost, gospodin Goran Bujić, načelnik općine Meduline. Pozdravljamo vas u vašoj općini. Evo, ja vas pozdravim i želim vam dobrodošlicu. Da, evo, razgovarali smo prije nekoliko minuta o potencijalu, turističkom potencijalu ovakvih priredbi i općenito sportskog programa. Dakle, općina Medulin danas je prepoznata ne samo u Hrvatskoj nego i u inozemstvu kao jedan od centara brdskog biciklizma. Evo, kako na to gledate? Ma gledajte, nama je Bog podario Rt Kamenjak, dakle gornji donji dio zaštićenog područja i evo, ova slika iza nas dovoljno govori koliko je atraktivan i koliko biti samo treba iskoristiti te potencijale koje imamo. Evo, tu je i Adrenalina kao glavni organizator utrke koji evo već 20 godinu za redom rade izvrsno stvari. Evo, zaista narasli smo, ali mislim da ova destinacija sa svojim komparativnim prirodnim prednostima u prvom redu to zaslužuje, ali naravno da su tu i ljudi koji to sve skupa moraju povezati i onda je manifestacija prava. Ne samo to, nego Adrenalina kao klub producira nacionalne prvake i reprezentativce. Dakle, i Gianni Simčić koji je bio prvak 2014. a također i Gorana Težak, aktualna prvakinja. Dakle, oni dolaze dakle, iz ovog kluba koji je povezan sa Medulinom. Dakle, još jedan plus, moglo bi se reći. Gledajte, mi kao općina orijentiramo čak i svoju turističku ponudu na sport. Dakle, evo i naš partner Arena Turist ulaže i u sportsku infrastrukturu i u hotelu u smislu sporta i mislimo da je zaista sport kao prvo zdrav način življenja, nekakva zdrava filozofija općenito življenja, a naravno da se onda on može gledati kao i biznis i okupljati ljude i u biti stvoriti turističku godinu, a ne turističku sezonu kako bi bila recimo da nema ovakvih aktivnosti. Dakle, ljeto nije dovoljno, Istra i Rt Kamenjak i općina Medulin je predivna i u siječnju i u kolovozu, tako da te prednosti svakako treba iskoristiti u svako doba godine. Recite, kako su vaše očekivanja dalje za naredne godine, da li imate neke planove, kakav je vaš dojam?
Planovi su naravno podržavati ovakve manifestacije, ali planovi su i gradnja biciklističkih staza, planovi su izgradnja recimo jednog velikog centra za pripreme sportaša na 19 hektara sa olimpijskim bazenom, atletskom stazom, 8 nogometnih terena. Imamo još jedan drugi sportski centar u Banjolama, isto tako za nogometnu akademiju koji pripremamo. Dakle, zaista bi željeli lokalnom stanovništvu pružiti odličnu infrastrukturu kroz projekte koji su u suradnji sa privatnim partnerima na sportskoj infrastrukturi. Tako da imamo u biti win-win situaciju, imamo infrastrukturu, imamo turizam, djeca, rekreativci, vrhunski sportaši, svi imaju gdje i kako trenirati, odnosno imati će još i više. A naravno turizam će to sve skupa pratiti i omogućiti ljudima da jednostavno žive od turizma, a ne da turizam bude sporedna djelatnost za 2 ili 3 mjeseca. Imate li neki vremenski okvir za te planove? Gledajte, sportski centar Banjole bih trebao krenuti negdje na jesen. Očekujemo, u suradnji smo sa Državnim uredom za raspolaganje državnom imovinom i očekujemo ubrzo natječaj. Sportski centar Medulin bi trebao ići, ja pretpostavljam, malo u nekom dužem periodu, obzirom da će to biti projekt javno-privatnog partnerstva sa sufinanciranjem europskih fondova, prvi kao pilot projekt u Republici Hrvatskoj, ali recimo u roku od 2 godine bi on mogao krenuti. Evo, biciklističke staze već i sada se grade diljem općine, planiramo povezati konkretno Medulin sa Premanturom i s druge strane sa Pulom, tako da jednostavno biciklizam zaista postane način života i ja bi najviše volio kada bi ljudi odlazili na posao biciklima. Evo, to je isto recimo jedan od cilja. Želimo vam puno uspjeha i zahvaljujemo na razgovoru i naravno možete i dalje uživati u odličnoj utrci. Mislim da će biti jako zanimljivo do kraja. Super. Pozdrav svim slušateljima i gledateljima. Hvala. Možda je važno napomenuti da ono malo prije, onaj zvuk, nisu bili komarci, nema još toliko komaraca u 4. mjesecu, to je bio dron. Da. Znači isto insekt, dron. Vidimo žuto-crnu boju domaćeg kluba Adrenalina. Eto, danas je sve u žuto-crnoj boji, izgleda odlična organizacija utrke, uspjela je odlično, vrijeme je poslužilo. A klub ima baš toliko godina kao utrka. Od 97. Tako, inače koliko se ja sjećam, ta staza se mijenjala, ona je bila puno dulja u prethodnim godinama, bila je još prirodnija jer se vozila po već postojećim bijelim putevima. Ova staza ovdje je dakle, pripremljena mimo tih puteva i puno je rada uloženo u pripreme. Znaš šta se još promijenilo? Tehnologija za gume. Puno se više bušilo, manje sigurno. defekata. Da. Da. Vidjeli smo Koledanija sa brojem 20, mislim da vidimo špicu utrke i dalje. Oni su sad zapravo na vrhu staze, koliko vidim. I sada bi se trebali početi spuštati prema našoj feeding zoni i trebali bismo ih zapravo i vidjeti uskoro. Ako se ne varam. Tu iza nas. Šta bi ti odabrao da imaš sve moguće gume za ovu utrku? Tubular. Da, tubular. Pa dobro, mogu ti reći da sam ja vozio sa svojim biciklom koji ima tvorničke gume, ništa posebno i nisam imao problema. Tako da evo, stvarno odnosno na prethodne godine ima dosta zemlje, kamenje je u zemlji i poravnato je, evo, stvarno, mislim, puno rada je uloženo u to. Baš na tom spustu sad, na evo, online, downhillu, tu se može probušiti nešto, a? Tako je, da, mislim da ovo je jedini dio staze gdje potencijalno možete probušiti ako idete brzo. Da li je ovo Koledani, evo malo mi je teško vidjeti. Mislim da je to Tabaki. Ili Tabaki, da. To je On je bio zelena crna majica Forestale. Evo sada možemo očekivati da će oni, kako su sad na spustu, oni će za koju minutu proći točno ispred našeg studija, smještenog ovdje pod nebom Premanture, ali zaista lijepi vremenski uvjeti, sunčano je, polusunčano, to je poluoblačno, nije ni prevruće ni prehladno, mislim da su uvjeti odlični za natjecatelje. Koji sam go kamen tio vol pogodio sam.
Evo, u očekivanju da iza nas prođe špica utrke, vidimo Koledanija trenutno. Sa nama je jedna gošća i zaista veliko zadovoljstvo pozdraviti jednu od najboljih natjecateljica u svijetu trenutno. Hello, Jana. How you're doing? We have to give you the microphone. Sorry. We obviously don't see the finish line here. You came second, right? Yeah, today second. Okay, how was your race? Oh, I have a good technical race every year. This place, I like it. And after my Cape Epic, I every time tired and not feeling so strong, not have a good speed. And today second, it's normal, yeah, for me. But after Africa, you're spending some time in Slovenia, I heard, at elevation on the mountain? I fly to Slovenia and stay in Rogla and have some good training and sleep in mountain. You do some cross-country skiing there? No. After Africa, no, not try because it's some different weather. After South Africa, we have 45 degrees, and when we come to Rogla, is more snow. You just go into sauna, right? Yeah. A evo, samo ću rezimirati na hrvatskom, znači sa nama je Jana Belomojna, članica ekipe CST, ukrajinska predstavnica koja je danas zauzela drugo mjesto nakon Tanje Žakelj. Malo smo razgovarali sa njom o nedavno održanoj utrci Cape Epic u Južnoafričkoj Republici gdje je zauzela drugu poziciju ukupno sa partnericom Sabine Špic. Dakle, nakon Afrike sa tih 35 stupnjeva i ljeta došla je zapravo u Sloveniju, u susjednu Sloveniju na daljnje pripreme na Roglu i tamo je zapravo došla na snijeg, tako da je bilo vrlo zanimljivo doći sa afričkog ljeta na ovaj kraj zime u Europi i dakle, pitali smo je kako, dakle, ona je rekla da je zapravo vrlo umorna, ali je uspjela ipak biti druga nakon u jakoj konkurenciji. How was it your first Cape Epic? Yeah, my first, yeah. But with a great partner and... Yeah, I have a very strong and partner, yeah. And we try going this race for the good preparation for season. Sabina is too going for preparation, but we show the good results. And after the last three stage we win. Every day is stronger and stronger. Obviously, it is the Olympic season. Are you coming back to Croatia or Slovenia for some more races this year? Any plans? I have next week have in Germany race, and after have before first World Cup I have a race in Monte Carlo, and after season on the World Cup and some European Championship. Lots of races. Yeah, Who are you cheering for in men's race? You think Sergei can get on podium today? I hope, yeah. We will see. It's a race, and is every lap is have some every time technical and physical, but we will see, yeah. Okay. Thank you, Anna. Thank you too. Thank you, and hopefully see you next year here at Premantura. Ciao, good luck. Thank you. Još malo par riječi na hrvatskom za naše gledatelje. Dakle, Jana je opisala svoju suradnju sa Sabinom Špic. Dakle, Sabina Špic, legenda brdskog biciklizma, olimpijska pobjednica iz Atene 2004. godine, višestruka svjetska prvaka. Dakle, njih dvije su nastupile na najjačoj etapnoj utrci Cape Epic prije par tjedana i osvojili su ukupno drugo mjesto. Dakle, Jana i Sabina, naravno, one se pripremaju zasebno i ono što ih čeka je zapravo taj svjetski kup koji će početi uskoro. Ona nakon ove utrke u Puli, to jest na Premanturi u Medulinu, ima planove ići dalje na međunarodne utrke u Njemačku i kasnije u Italiju, a za koga navija? Za Sergeja Risenka, koji je isto trenutno, dakle, u muškoj konkurenciji, koji trenutno
u načelu, dakle ne na čelu samom utrke, ali u vrlo dobroj poziciji. Evo naš dron ili roj komaraca pruža nam lijep pogled na ovaj južni dio Istre, sa koje se zapravo na 3 strane vidite more. Mirko Tabaki, trenutno na vodećoj poziciji, tim Forestale iz Italije. Čini se da je dosta opušten, ne vidimo neke grč na licu. Ili možda ima poker face, pa ne znamo. Moraš znati vozača da znaš kako se osjeća. Gregor Dimic, idemo ovako po brojima malo. Dimic pobjednik pred tjedan Ricardo dana. Ridolfi, na Griči. Da, Na Griču. se Griči, Vrtojba Slovenija, slovenski kup. Malo iznenadio, ali njegova prva pobjeda u slovenskom kupu. Ovaj mostić kojeg smo vidjeli, to znači da u ovom dijelu staza zapravo ide u osmicu i za to je bio neophodan dakle upravo taj most u kojem se staza zapravo preklapa. Jedan lijepi detalj koji je također zahtijevao puno radnih sati izrade tog mostića. Mislim da će ga oni morati iskloniti nakon utrke. Jučer bio 1. april. I sviđala mi se ona da će vijest da je UCI postavio minimum težinu za cross country bicikle. Koliko je danas? 10,5? Da. Dobro, više bi ljudi vozilo full suspension. To možemo pitati našu gošću šta misle o težini. Ajde Ivo! Ajde! Evo sljedeće gošća. Pilot je na 50 sekundi, ajde, samo drži. Hoću. To će sve ti razgovarati. Dobro, ti ne znaš hrvatski, pa ja ću. Gorana Težak, aktualna prvakinja Hrvatske iz 2015. godine. Pozdravljamo te u našem studiju. Dobar dan. Kako ti se sviđa scenografija? Pa, super je. Ovo je za nas. Odlično. Evo, moram priznati, nismo još dobili rezultate od ženske utrke, a daleko smo zapravo od ciljnog prostora, pa ne znamo koju su poziciju ostvarile danas. Pa kako su rekli, u prvih 10. Što je nekako bio cilj. Sad ne znam, 7. 8. mjesto. Od hrvatskih najbolja. Da. Dobro, ba mislim, naravno ti si ovdje domaća, dakle natjecateljica, može se reći, ti si u Puli, a Pula je odavde na koliko? 10 km? 10 km. Zagrijavanje. Taman za zagrijavanje. Mislim, vjerojatno te ne moram pitati i govoriti ti da ti ova utrka znači nešto posebno u odnosu na ove ostale utrke. Pa je, prva utrka u sezoni što se tiče kupa. Mislim, meni je osobno prva utrka ove godine i super mi je. Da. Teška je, nema se šta teška je, misliš, da li je tehnički teška ili fizički? Pa meni je fizički teška. Tehnički nije jer ja poznajem stazu, znam svaki kamen, tako da tu nije problem, ali usponi su teški. Kad je utrka, onda se malo jače stišće. Jesi ti sudjelovala u dizajnu staze? Da li koliko ti tu? Pa većinom je uprava to napravila, ali ja sam pomogla u bentovima. Znači, sa lopatom? Da, sa lopatom, malo smo grabljali i to. Znači, poštuje se hijerarhija? Nego šta. Ovo si ti napravila, evo. Da. Ne, to je Mario radio, mi smo malo u šumi smo doradili. Ne, baš smo komentirali kako je staza zapravo prirodna, ali opet je uređena. Dakle, nije ono da voziš u divljini gdje su ti grane, kamenje i tako dalje, nego stvarno lijepa, čista staza. Da, kako ti se to čini u odnosu na možda neke koje su možda više umjetne? Kako gledaš šta je tebi bolje? Meni je draže prirodne staze jer onda je tu ima 101 faktor. Ovo kad je sve polizano nema neki gušt, nije... Da. Ti je naučiš i to je to, nema iznenađenja. A ovo tu je, pogotovo ovaj kameniti spust, ovaj dalekovodi, to je jedan lijepi freeride spust i uživancija. Može se nešto mijenjati. Ovo je jedan uspon, to je... Ovo je uspon prije, dakle, preko ovog bijelog puta, to je zapravo prije ovog spusta. Prije spusta, da, radi se još jedan mali dio po šumi i opet lagani uspon i on se dolazi na glavni spust. I znači kad dođeš na taj spust, ti si već gotova od ovog uspona. Kakav je to osjećaj? Pa predivan, moram priznat.
Znaš da si odradio najteži dio staze i onda je tu je lagano odmaranje, rekuperacija kroz šumu. Ali spust nije lagan, to hoću reći. Spust nije lagan, spust umara i psihički i fizički, pogotovo ako je neko ispred tebe i ako ideš na preticanje, to je onda velika opasnost da oboje možete pasti tako. Kako ti se čini konkurencija danas? Imali smo dvije zaista iz top 10, dakle Tanju i Janu. Kako ti je to danas izgledalo? Pa konkurencija je ove godine, mislim svake godine je velika. Ove godine, pošto je olimpijska godina, čini mi se nekako malo jača. Tako da svaki rezultat u top 10 je super. Evo, čestitam. Mislim, zaista je dobro vidjeti da ipak pred domaćom publikom ostvariš ono što si htjela. Tako da. Pa da, nekako draga mi je ta staza i uvijek dajem sve o sebe, 110%, pa... Nadam se da te čuo predsjednik kluba. Hvala Gorana i puno uspjeha na sljedećim utrkama i da zadržiš ove čvarke to što imaš na majici. Hvala. Na nacionalno prvenstvo, naravno. Hvala. Okay, maybe to explain to our foreign viewers, English-speaking viewers, after Jana Belomoina we had here current national Croatian champion Gorana Težak. She actually rides for this domestic club here, Adrenalina, and she also was quite impressed both with the course and with competition with other riders that she had to compete against. And of course she's planning to retain her national championship jersey for the next year as well. On the screen, the race leader, number 5, Mirko Tabaki. Italia. Yep, Italian forestry team. I can see brothers Braidot. Actually, they're one of the favorites, I think, and I don't think they are actually in the top of the race right now. They are somewhere in the top 10. I've seen them around, but we'll try to count all the places when they come to the feed zone next time around. We will have an opportunity to do that. Evo, pred nama je gospodin Tomislav Fučkar, dakle jedan od elitnih natjecatelja iz Zagrebačkog kluba Fuškanac. Naravno, tu su svi najjači hrvatski natjecatelji. To je jedna od najjačih utrka ovdje. Evo ti ga, broj 2. Broj 2, dakle, evo Luka Braidot. Pretpostavljam da će ga zaobići za krug. Malo ispričavam se, nismo do kraja pratili sad trenutne pozicije jer smo imali gosta u studiju. Komarci. Ali komarci nam smetaju, tako da... Moreno Pelizon. Idemo dalje, dakle, naravno i dalje je tu Mirko Tabaki. Ne vidim nikoga iza njega. Sada kada prođu zapravo još jednom kod nas, malo ćemo pogledati koje su razlike i moći ćemo steći bolji utjecaj, dobiti bolji utisak o trenutnoj poziciji. Evo broj 5 kroz pokripnu postaju. Number 5 through the feed zone, the race leader. Upravo je prošao kroz studio. Dakle, mi imamo studio kroz koji prolazi staza. Šta da ga zaustavim, sljedeći krug za izjavu? Za intervju. Da. Ali da je zaista lijepa prednost. Mi sad nemamo štoperice ovdje i nema smisla da štopamo, ali već od prostom okom se vidi da nema nikoga iza njega. Dakle, velika prednost Mirka Tabakija i ukoliko ne bude problema sa gumama, odnosno sa oštrim kamenjem, on će pobijediti danas. Evo ti još jedno crno-zeleno sa žutom kacigom, tu je broj 2, Luka Braidot na drugom mjestu. Dakle, Italija 1-2. So, Italian riders on 1 and 2 position. Hrvatsko šumarstvo još nema svoj mountain bike tim. Mislim da nema. Ne znam, možda ima, ne znam. Treće mjesto, znači Mihala Lami, spomenuli su ga kao jednog od favorita i na četvrtom mjestu Stefano Valdrigi, Italija. Dakle, Italija, Slovačka, Italija i
četvrti Nadir Koledani, dakle njega smo spomenuli, on je također talijanski predstavnik. Ovdje vidimo natjecatelja koji je obiđen za krug. Dakle, Nadir Koledani, rekao bih da to je iznenađenje, moram priznati da nisam za njega nikad čuo. Još jedan Italijan. I on je trenutno na odličnoj poziciji, dakle u top 5. Sljedeći je bio Alessandro Naspi. Dakle, dominacija Italijana, evo nije ni čudo, jedna od najjačih biciklističkih nacija u svijetu, vrlo blizu ove lokacije, dakle moglo se očekivati tako nešto. Šestorica je do sad prošla i tu je drugi broj do Daniele na 7. mjestu. Dakle, od prvih 7 imamo jednog Slovaka i ostalo su Italijani. Dalje na drugom mjestu 23 i 24 Pietro Saraj i Michal Kanera iz Češke. Ili Kanžera, nešto znači ovo tu je sa Kanžer možda. Ali ja bih rekao da ja ne znam i malo me čudi da nema Alexa Gebauera, nismo ga vidjeli, a očekivao bi da je bio tu među prvih 3-5. Tu bi moglo biti problema za Gebauera, on je stvarno bio jedan od favorita, ja sam ga vidio prošli vikend u Novom Sadu na jednoj etapnoj utrci, ovo je Sergij Risenko. Sergij Risenko prolazi. Dakle, Gebauera nema i to je iznenađenje. To je 10. mjesto. Dakle, Koledani na odličnoj poziciji i Gebauer kojeg uopće nema, to su dva najveća iznenađenja trenutno. Max Feudl, austrijski predstavnik, evo, spominjali smo Gebauera, umjesto njega je prošao Feudl na 11. poziciji. Jer opet, koliko god mi hvalimo ovu stazu, ona ima puno zamki i ne samo u smislu defekata i oštra kamenja i tako dalje, nego jednostavno čovjek zaista može i pasti i tako pasti da ne može više dalje nastaviti. Dakle, opet reći ću, uvijek je problem kad moraš proći neku stazu brzo, a onda može biti puno problema. Evo, zaustavlja se Grega Krainc u boksu. To je broj 56. Moreno Pellicon, dobro je vozio. Treći bio na X-Griči. I tu je Gianni. Gianni, koja je to pozicija? Gianni Simčić, Adrenalina, 12. 13. 13. 14. mislim da. 14. pozicija. Dakle, ovo je C1 utrka, reći ću prvih 15 natjecatelja dobiva svjetske bodove, takozvane svjetske bodove koji se zapravo onda poslije kumuliraju u svrhu kvalifikacije za olimpijske igre. Vidimo Sandija Bažona, zapravo na poziciji iza Giannija Simčića, Sandija Bažon iz BBK Grožnjan, dakle dva hrvatska predstavnika su blizu. Rok Naglić je uz njega i opet je krenuo Grega Kranc poslije servisa. Jel brojiš ti krugove? Reću ti poslije. Po sudaci ti bi trebao to automatski. So the race leader remains number 5, Mirko Tabaki, Luca Braidot in second place. We have Michal Lamy in third, followed by Stefano Valdrighi, then Nadir Koledani. Then we have number 25, Alessandro Naspi, the other of the Braidot twins, Daniele Braidot. That is 4, 5, 6, 7th place. And Pietro Sarai, another Italian, in 8th. Then number 24, Michal Kanžera of Czech Republic. Sergij Risenko of Ukraine in 10th place. And I would say two surprises so far. That first of all, Nadir Koledani, that we actually never heard of, at least me, is actually right in the top of the race. And the other surprise, there is no Alex Gebauer, who was one of the favorites here. And maybe we should take a walk down to the Fit Tech Zone and ask about Alex Gebauer. Alex, 9th place in London Olympics. Yeah, and he won actually last week in Serbia the first class
first class stage race. No, he didn't win. Sorry, he was second, right after Andreasen from Denmark, who actually was like last year. He was junior world champion in cyclocross and cross country. So Gebauer was on fire last week. So, but we don't see him now. Mogu možda samo spomenuti ukratko nacije koje se ovdje, spomenuo sam da imamo 13 nacija u muškoj konkurenciji: Slovačka, Austrija, Italija, Ukrajina, Slovenija, Hrvatska, Francuska, Mađarska, Češka, Belgija, Poljska, Danska, Bosna i Hercegovina. 13 nacija, Mario. Fali nam samo jedna ekipa, kako se oni zovu, što imaju Grka i Portugalca. Aha, to ćemo. Evo imamo još jednog gosta. Samo ćemo moliti da... Izvolite, gospodine. Da se privuče bliže. Da se popravi frizuru. Kameru na direktora, molim. Mario Pustijanac, direktor utrke, je tačno? Nećemo, ajde kako reći, jedan od direktora utrke, ipak je ovo utrka koju radi ekipa od nas 10. Kolektivni entitet. Svako ima svoju obavezu i svako je svoj direktor, tako da nema greške. Čuj, na prvom izdanju XC Preventure 97. ti si bio mladi vozač. U23. Under 23 vozač, tako da stvarno je prošlo 20 godina da smo uključeni u ovu igru i šta reći, ponosni smo šta smo napravili. Onda si išao malo u spust. Onda sam išao malo u spust, pa smo išli malo na freeride, pa malo smo vozili daskice, pa smo vozili po usko, pa smo skakali, padali, lomili ruke i uživali, uvijek uživali u mountain bike. Pravo ono, gušt. A XC Preventura je narasao iz godine u godinu. Šta se promijenilo tu u organizaciji? Više profesionalnosti? Mislim, više novaca. Zna i Gelo. Mislim, novac je teško uvijek navući. Nije sad tu sve ni novac. Nije, šalim se. Nego je problem, zna Gelo, baš smo danas bili pričali da je 98. bio ovdje i da smo vozili po cijelom kamenjaku. Znači, staze su bile 12 km, tako da nekad je bila jedna priča. Bilo je problema, da, i onda su neki kratili, sjećam se, bilo je tada, sa duljim krugom su onda išli ti problemi. Ali nekad pravila sama su bila, znamo svi da su, neka su bile, nije bilo neke pravila sa cross country utrkama koliko mora biti krug. Trke su trajale 2 sata, nije trebalo ko sat i pol. Baš sam spomenuo, vi ste blizu minimuma zapravo, vi ste negdje na 3,7 u duljini kruga, 3,7 km. Je, tako nešto. A minimum je 3,5. Mi smo točno, znači, cijelu stazu napravili da bude ona što kompaktnija, da bude što više bliže gledalcima, ljudima, kamerama. Znači, nekako gledaš svjetski kup kako se razvija, nismo htjeli da kaskamo, zato imamo svi neka naše nade i želje neke šta bi mi kroz koju godinu htjeli napraviti, tako da nadamo se da ćemo se približiti njima, tako da jednog dana bude neko evropsko prvenstvo ili nećemo reći svjetski kup, zato jer onda nas više nema u toj igri, ipak trebamo... A mislim da je više to pitanje, evo vidimo, Gebauer je upravo prošao tu pješke mimo staze, dakle odustao je. Dakle, jedan od favorita, njega smo spominjali, zašto ga nema, odustao je nažalost. Da, on je isto naš gost stvarno godinama i da budem iskren, nikad nije imao sreće. Znači, kad je bio u najboljim vremena kad je imao je na samom startu znao pasti, onda bi izgubio sve i došao bi treći, ali nikad nije uspio se baš popustiti. Imao on sreće svake 4 godine u olimpijskim igrama. Dobro, ali gledaj, zgura se na olimpijskim. Ne, ali prošli tjedan je bio drugi na etapnoj utrci prve kategorije, tako da, eto, negdje ide, negdje ne ide. A mislim, teško je ići, mislim, samo ova naša staza nije za svakoga, evo stvarno, vidimo ovdje Laminon se svake godine stvarno dobro provuče, uvijek je među bio i pobjednik, lani je bio drugi, vuko se, imao je neki problem pa je malo bio zaostajao, ali stvarno, kulhav je bio
nekako se navlači da bi ga kao uspio, ali nema šanse. Mislim, prošle godine to što je bio Jaroslav Kuhavin na našoj utrci, to je jedna velika čast općenito za bilo koga ko organizira. A on je došao ovdje, provoza se po Premanturi. Čuo je da je lijepa staza, da je ekipa dobro uredila stazu. Mali brat je vozio godinu prije. Mali brat je vozio godinu prije, rekao, brate, dođi. Dakle, samo da objasnimo, Jaroslav Kuhlav je aktualni olimpijski prvak, bivši svjetski prvak i u cross country u maratonu i pobjednik Svjetskog kupa u cross countryu. I ove godine mislim da neće uspjeti. Jer imao ozljedu kada prije mjesec dana imao neku ozljedu ruke i tako da pretpostavljamo da ove godine na olimpijskima. Ali evo da te pitam, mislim, vi ste zapravo razvili dobre odnose sa nekim vrhunskim natjecateljima. Kako to ide zapravo, kako to s njima ide, kako ih ti pozoveš uopće na utrku? Pa da vam budem iskren, to je krenulo nazad prije jedno 4-5 godina. Jedan talijanski tim je dovuko Catriel Sota, zapravo jedan gospodin Paolo Novalja, on je i danas tu i mogu reći da od tog dana kad su oni počeli dolaziti ovdje, nekako je sve krenulo nekim svojim tokom. Otvorili smo se vani, strani takmičari su nas kužili, mislim i sama ta C1 utrka, ali isto ne znači to puno, ipak je to možda neki dobar odnos, znači oni se osjećaju stvarno ovdje ko kod kuće, vjerovatno, ja sad nisam prošao jako puno tih svjetskih organizacija utrka i takvih stvari, ali ovdje nam prisni, znači organizatori su ljudi koji voze biciklu, znači nije tu neka organizacija sa nekog, ne znam, Neko ko mora po dužnosti raditi. Znači mi smo to ekipa koja se nađemo, mi smo svaku večer skupa, ovdje odradimo tu trku za gušt bi rekli, znači nije stres, znači i oni to osjete. Znači vozači su s nama uvijek otvoreni, pričaju, druže se s nama, znači nije, kad dođemo recimo i to je naša možda i najveća sreća što zapravo mi imamo priliku upoznati velika svjetska imena na našoj utrci i oni su naši domaćini. Kad mi idemo vani na utrku, kad dođemo na svjetski kup, kad si ti tamo jedan od onih 10-20 tisuća ljudi, ti si tamo niko i ništa i tebe ljudi ne prepoznaju. A ovdje ipak osjeti se da bi, ipak si ti tu njih pozvao, ti si tu gazda bi rekli i onda ipak je to neki dobar osjećaj. Šta je bila bitna stvar u 20 godina? Napraviti kredibilnost i dobiti partnere jake? Pa nismo, gledajte, turistička zajednica i općina stvarno nas podržavaju od uvijek. Od kad se Kamenjak nekako samostalio i Kamenjak sam po sebi nam je stvarno isto puno izašao u susret i kad smo dobili jednu tu financijsku injekciju dodatnu, uspjeli smo uložiti u sve ovo što zapravo sad vidimo. Znači, uložilo se u samu utrku, znači kvalitetu utrke uvijek dižemo, uvijek se uzima dovoljno dodatnih banera. Jednostavno pokušavamo privesti ovu utrku da stvarno ima jednu svjetsku sliku. Znači, ali to je sve, mislim rad je od adrenaline i naših članova, ali najbitnija je stvar da ipak imamo njihovu podršku i preko njih možemo to odraditi kako treba. A da vam budem iskren, nije niti to je bila intencija. Nam je uvijek bilo da mi napravimo to dobro, da se mi poslije možemo sami sebe pohvaliti. Pa ja mislim da kad uđeš u nešto baš sa nekom željom da nešto ostvariš, obično se to nikad ne ostvari. Tako da možda je bolje ovako ući neopterećen u nekim projektima. Ali 20 je godina ovo. Ovo je 20. godina. Znači, 20 godina ista ekipa, 10 ljudi koji su stvarno od uvijek uključeni u to i to sve funkcionira svojim tokom. Tako da stvarno to je to. Mislim, ljubav je, jednostavno mi svi volimo to i živimo to. Znači, živiš to. Tako da zbog toga to i na taj način se ide. Drugčije ne vjerujem. To što ti kažeš onda osjeti i ovi vozači ekipe koji dolaze ovdje. Da, to je najbitnije. Jer oni to osjete. Mislim, komunikacija, vidimo, to je sve tako. Dosta leženo, dosta opušteno, a utrka je jaka. Utrka nije šala, mislim. Pogotovo ženska konkurencija danas je bila, ove dvije su bile jako... One su inače treća, Janet na zadnjem svjetskom prvenstvu bila treća. Da. I svjetska prvakinja je bila U23, ako se ne varam. U23, naravno. A Tanja Žakelj je bila pobjednica svjetskog kupa i isto je. Znači to su top 5, nećemo reći, ne top 10, top 5 su u svijetu. Da. A muški su isto u top 20, većina njih. Tako da to je ipak... Ne, da pače. Nešto smo dovukli u to naše dvorište, tako da... A staza ko staza evoluira. Pa evo, mi smo, baš smo komentirali ranije tokom prijenosa, znači vaša staza mijenja se, ali je u stvari prirodna.
prirodna, ali opet je... Svaka linija je smišljena. Opet je nešto rađeno na njej. Dakle, je prirodna, ali svaka stvar je smišljena. To je sve krčeno i rađeno. Znači svaki zavoj je točno tamo gdje treba biti. Znači sve je to nekako smišljeno. Znači nema ona... Da, vidio sam one bentove koriste stvarno. Obično kad staviš bent koji nije dobar, onda ti niko ne ide po njemu, ali vidim da po ovima idu. Ajde, da se pohvalim, to sam ih ja radio. Vidiš. To je iskustvo iz freerida i downhilla, tako da ako imaš bend koji ga fulaš, koji ga ne koristiš, onda to nije bend. To je zapravo samo jedna šminka, uzalud zavoja. Tako da je. I tamo je recimo gdje su oni skokovi, nekad davno su se održavali, evo ga bend. Evo, upravo to. Mogao i bolje. Evo, sad smo ga zasuprali, šta bi rekao. Mogao i bolje, ali recimo i ti skokovi, taj bend je došao naknadno radi C, ali inače ti skokovi su bili nekad davno smo održavali čak i dual u sklopu utrke. Znači bilo i cross country, dual i freeride, svašta smo radili. Hoćete raditi možda eliminator ili nešto slično? Pa da vam bude, nije meni baš jako to interesantno, tako da vjerujem da niti mojima teško je. Mislim, mi danas imamo cross country utrku, sutra imamo maraton. Na maratonu imamo 350 prijavljenih. Eliminator stvarno ne bi mogurali. Ipak je to enduro kamenjak. Enduro kamenjak prekratko je. Puno. Nema visine. Nema visine, nema niti ko će se uhvatiti toga. Ovo je nešto ozbiljno i neku ozbiljnu priču želimo odrađivati, a ne želimo se više rekreacijom baviti. Ili ćemo raditi to kako treba sportski ili ćemo ili ne. Da li možeš govoriti o planovima, ambicijama dalje? A planovi? Za sljedeću godinu iskreno, mislim da sljedeću godinu ćemo ostati tako kako je. Ali pokušavat ćemo dizati na HC, znači već 3 godine pokušavamo dignuti kategoriju više, horse class, ali jednostavno nemamo, ovi gore bi rekli Švice, nemaju baš sluha za nas. Imaš onaj minimum, mislim da je 15 nacija minimum, tako nešto, moraš imati jako, da, dosta strogi su uvjeti za to. Jesu, ali mi sve uvjete ispunjavamo, znači lani smo imali 18 nacija, predlani smo imali 20 nacija, ali dobijemo uvijek neki odgovor nikakav, tako da jednostavno ne idemo naprijed. Što se tiče HC-a, mislim da su nam zatvorena vrata više radi moja sumnja, radi onih 60% što smo mi jednostavno nerazvijena nacija što se tiče biciklizma. Mi imamo taj nagradni fond i sve te prema njima skraćeni, dokle god mi možda da njim želimo uplatiti pun iznos, možda bi nam i dali, ali ovako pretpostavljam da zbog toga. I nema drugog razloga. A jednog dana vidjet ćemo, ako možda da meni nekako skrivena želja neko europsko odraditi. I to mislim da bi nam bilo možda čak jednostavnije napraviti. Znači službeno se sad najavio tu ambiciju, dobro. Ma ja službeno najavljam već dugo. Ništa, da, vi odradite dalje, ja idem mojim obavezama dalje. I tako je, moramo, zapravo tu je neka utrka iza nas, pa moramo, da. Ok, hvala Mario. We're translating now the whole chat with the race director Mario, right? Oh, next guest in the studio. Well, yeah, we had a chat with the race director, or one of the directors from Collective Entity, that was Mario Pustianac, talking about his previous experiences in 20 years of organizing this event, and actually there's plans, things like that. Actually, of course, they would like to see even European Championships once here. So it was a nice chat with Mario. Yeah. And we have the next guest in the studio, and we'll do it in English. It is women's race winner Tanja Žakelj. Congratulations. Thank you. How was your day? Very nice, because I always like it here very much. I like the course, and when I win is then even better. So it's like a perfect day. It's your 4th victory here in a row, but be honest please, I think you were suffering today. Yes, I was. Honestly, I was really having a lot of hard time today, but I saw in the first lap that I can be really much faster in the downhills, so I did my best in uphill to be the first to enter the downhill. So and then I made a gap there, and from then on only Jana was able to come back to me again on the uphills,
And then I just said to myself, it will be as it will be. I just did my best, so she luckily didn't manage to come closer to me in the last lap, so then the victory was mine. Mali rezime samo na hrvatskom. S nama je Tanja Žakelj, predsjednica Slovenije, Unior Tools Team, bivša pobjednica svjetskog kupa, bivša svjetska prvakinja U23, da nabrojim samo neke najznačajnije titule i rezultate. Tanji se naravno sviđa staza, ali danas je bilo teško, dakle teško odvoziti ovu utrku do kraja i znala, ipak je dobro išla na sekciji spusta, tako da se trudila uvijek na teškom usponu doći što prije na spustu, u što boljoj distanci od svojih konkurentica. Jedino Jana je uspjela pratiti na usponima. Jana Belomojna. It's only your second race this season? What did you race? Cyprus and this, or anything else? Yeah, stage races in Cyprus. And so there were 2 cross-country races and then this one, yeah. And Cyprus was only, you were just checking yourself out, you didn't get on podium, nothing special, you were just checking where you are, and this was more of a race for you? Yeah, definitely this was much more of a race for me. Cyprus was still a kind of preparation or training camp for me, because I had no any other training camps, so I trained all the winter at home, and then I decided to go there because the weather was really bad that time at home, so it was a kind of preparation camp with the racing as well. And yeah, there I did some solid races. I was there having a contact with the best, but I was not there in the front, which is normal without any other training camps. And this was much more like the real cross-country race for me. I could say the first cross-country race as I take it for real for this season. There is some small race in Brazil this year I heard about. It's called the Olympic Games. But it's not the only race of the season for you, right? Definitely not, because I try to take every race as a race on its own, and also Olympic Games, it's only racing, so it will be a race. We will still be there behind the start line, everybody, and do their best. I will do my best, and I hope that they will be good for me as well, but I don't put any more pressure on myself for that race, because I have also World Cup races and World Championships, European Championships. These are all important races for me. Hvala Tanja, thank you very much, and see you at the next races. Hvala. Ako se ne varam, uskoro će iza naše pozicije kroz naš studio opet proći Mirko Tabaki, vodeći natjecatelj u ovoj utrci. Još ne, ali vidjeli smo ga na spustu i uskoro bi trebao biti u ovoj feeding zoni koja je odmah u susjedstvu našeg studija. Pa da vidimo. Tanja, rekli smo da imamo studio koji ima i stazu u studiju, dakle zgodno nam je. Mislim da će uskoro krenuti. Dakle, evo da ponovimo, samo prije nego što ja rezimiram za razgovor sa Tanjom. Dakle, Mirko Tabaki iz Italije sa jako velikom prednosti ispred svojih konkurenata. Čekamo ga još uvijek. Samo ću rezimirati na kraju ono što je Tanja još rekla. Dakle, ono što je naravno centralni event ove godine su Olimpijske igre u Riju. Naravno da Tanja ima ambicije, to jest radi se na kvalifikaciji, odnosno Tanja, ti si već kvalificirana, Tanja, za olimpijske, ne još? Znači još uvijek se radi na bodovima, želimo sve najbolje, Tanji naravno, i sada ćemo se vratiti na utrku jer očekujemo da bi trebali vodeći proći iza nas. Numero 5, Mirko Tabaki. Znači, još uvijek u lijepom vodstvu. Mislim da je ostavio dosta iza sebe
svoje, dakle ono što smo rekli u prvih 10 najviše ih je talijanskih natjecatelja, jedan je slovački. Dominacija Talijana danas u premanturi. Dok mi ovo pričamo, još niko nije prošao iza Tabakija, dakle sve je jasno. Vidimo ga na danjem dijelu staze, prošao je kroz kadar. I vidimo jednog od natjecatelja koji su... to je Nadir Koledani. Zašto je Nadir Koledani sad s njim? Nismo ga vidjeli ovdje, da li ga je zaobišao za krug? Idemo dalje. Broj 2, Luca Braidot. Također Italija. Vidjeli smo njih. Koledani je treći. Na trećem mjestu. Tako je, zamijenio sam Braidota i Tabakija. Znači, trojica su za sada prošli, 3 Talijana. S time da prvi je u velikoj prednosti u odnosu na ova druga dva. Drugi, treći. Michal Lamy. Slovačka reprezentacija. Zanimljivo, Slovačka je u zadnje vrijeme zaista napravila ogroman skok u biciklizmu, zahvaljujući prije svega Saganu, Petru Saganu i ostalim odličnim cestovnim vozačima, ali i u mountain bajku, u muškoj konkurenciji u zadnjih 3-4 godine jako veliki napredak. Braća Lamy, također i Martin Haring, sve bolje i bolje. Stefano Valdrighi na 5. poziciji. Sad top 5. Currently it is Mirko Tabaki in first, Luca Braidot in second place, then Nadir Koledani in third, and in fourth we have Michal Lamy, in fifth we have Stefano Valdrighi. So far, no surprises in the last couple of laps. In the top of the race, basically the same position for top 5, or let's say top. We will see the others, of course. Koledani made up 2 places. Yeah, actually yes. Yeah. Luca Braidot prolazi onaj most što smo rekli, što smo spomenuli, ono što će se morati ukloniti vjerojatno. To je nesreća organizatora mountain bike utrka, oni moraju sve ovo što vidite, ove trake i tako dalje, odmah očistiti nakon završetka utrke, skloniti sa staze kao da se nije ništa dogodilo. Vidjeli smo Maxa Fojdla, on je isto negdje u top 10, mislim da bi on sad trebao tek doći odnosno tu do feeding zone. i 24, Saraj i Kanđera. Da, oni jesu bili skupa, ja mislim, u prethodnom krugu, ako se dobro sjećam. Tu se nije ništa promijenilo. Fali nam Daniele Braidot. Je prošao malo prije ili nije? Nisam ga vidio. Risenko prolazi iza. Dakle, već smo tu negdje na sat vremena i sat i 10 minuta utrke. Utrka bi trebala trajati oko sat i pol, dakle očekuje nas još 15 minuta, možda 20 minuta utrkivanja. Sudeći po ovih top 5 pozicija, postolje je odlučeno. Dakle, ako ne bude iznenađenja, imat ćemo dominaciju Talijana, dominaciju talijanskih predstavnika. Zaista su se potrudili ove godine i došli su u najjačem sastavu. Evo, vidjeli smo Maxa Fojdla, upravo prošao iza nas, iza studija. Okrenimo se i prema kameri, to jest prema monitoru. Dakle, Max Fojdl. Dakle, u toku je predzadnji krug. Evo, vidjeli smo, prošao je upravo Daniele Braidot, ima povez na lijevom laktu, dakle imao je pad očito. Dakle, drugi brat Braidot nije imao sreće i zbog pada je izgubio poziciju.
Evo, prekrasni prizori Premanture. Prekrasni prizori Premanture, samo da se ne zaplete ove žice dalekovoda. Broj 8 vidimo Đanija Simčića, član BBK Adrenalina, bivši višestruki zapravo prvak Hrvatske u cross country, reprezentativac, maratonac, evo nazovite ga kako god želite, jedan od najboljih natjecatelja u povijesti hrvatskog biciklizma. Danas vozi, ove godine naravno vozi za BBK Adrenalina iz Pule. Vidimo Maxa Fojdla, upravo je prošao ovom ciljnom ravninom i ulazi u... So we have the fastest riders in lap number 6 with 2 laps to go. And most of the riders still finishing their 5th lap. And we have number 3, Daniele Braidot, now on screen. Crashed on his left elbow and left knee, lost some time, dropped some places. So he is still in the leading position is Mirko Tabacchi from Italy, Forestale team. Coached by the Italian legend Alessandro Fontana. And of course we have most Italian riders in the top 10, so they are really dominating this year. Đani Simčić, former national champion of Croatia, cross country. Representing the baggy short stripe. Yeah, for some time now, I think. Yeah. Šta je sa Đanijem bilo? Nestao je na neko vrijeme? Pa da, mislim, ne znam točno, nisam nikad baš o tome razgovarao sa njim, ali evo upravo je prošao kraj nas. Ali on u biti ima, dakle, obiteljsku tvrtku, mogli bismo reći. Ja mogu pretpostaviti da on mora kombinirati i pomiriti zapravo obaveze, radne obaveze sa treningom i to nije baš uvijek lako i eto, morat ćemo ga pitati ako nam bude gost u studiju. Šta je I opet je najbrži Hrvat. Je, da. Ali očito se pripremio, vjerojatno se preko zime pripremao dobro. Evo sad imamo sve više i više tih regionalnih ligaških utrka i zaista se čovjek ima gdje i pripremiti, tako da evo, očito je radio dobro. A osim toga, naravno, pošto vozi za Adrenalinu, tomu je jedan od glavnih ciljeva u sezoni da ostvari, upravo na Premanturi, da ostvari dobar rezultat. Broj 5, dakle vidimo Tabacchi, a na ovom teškom usponu, dakle rekli smo da ima jedan teški uspon i jedan ili dva teška spusta, to jest ovaj jedan je sigurno ovaj ispod dalekovoda koji se vidi sa naše pozicije i koji se vidi sa feeding zone. Vidimo, lijevo smo vidjeli i podijum koji je jako lijepo pripremljen, kao što vidite i sama startociljna ravnina, taj prostor je lijepo pripremljen i zaista su organizatori na vrhunskoj razini, dakle više nego što možete očekivati od ovakve klase utrke, pripremili su sve tehnički da bude skoro pa savršeno. Luka Braidot, Forestale, Čikli iz Italije. Dečki žive blizu Gorice i... Nije daleko, da. Da, voze i Vrtojbo utrku, nisu ovoj godini, ali su prošlim godinama vozili. Vidimo Đanija. On je jako dobar i u enduru i u downhillu inače, tako da tu mu je sigurno prednost, dakle kad odradi taj uspon na spustu vjerojatno nema nekih većih problema. A braća Braidot su isto tako i u špici italijanskog brdskog biciklizma i zaista su došli ove godine Italijani sa odličnim predstavnicima. Nije to da je došla neka druga ili treća liga. Tako da ne iznenađuje njihova dominacija ovdje. Bili su već i prvaci u Italiji, nisam siguran koji od blizanaca. 24 godine imaju i Luka je bio u pobjedničkoj štafeti 2012. na svjetskom prvenstvu. Iste godine Daniele je bio treći na svjetskom prvenstvu u kategoriji U23. Dakle, imamo i blizanke Težak iz Adrenalina, iz domaćeg kluba Zorana i Gorana.
težak, imamo blizance Bredot. Eto, zanimljiva Imaju situacija. braću Gebauer, samo Nisu jedan blizanci, danas da. tu. Jedan je tu, da. I nisu blizanci, mislim. Ne. Da. Je li ovo Tabaki? Dakle, Broj Tabaki, 5 je. da. Znači on, mislim, dakle vozi svoj tempo i dakle zna da će pobijediti ukoliko nema defekta na gumi. Da li ga sad vidimo na početku ovog spusta na dalekovodu? Da. Evo ga, da. Znači on sad vozi pred zadnji i sad će ući u zadnji krug, ako se ne varam. Da, on završava 6. krug. Tako je, znači on će, nakon što prođe, dakle još jedno možda 5 minuta ima ovog kruga i onda ulazi u zadnji krug. Dakle, ovo je ovaj spust koji ne izgleda ovako opasno na ekranu, ali ako ga želite proći jako brzo, zaista imate puno problema, morate paziti da vas ne baci neki od ovih kamena. Možete završiti negdje u rupi pored staze, moglo bi biti jako neugodno. Na neki način je lakše kad si brz na tom spustu, ali ako nešto krene, da. onda su problemi tu. Ovo je bio Luka Bredot, vidimo opet Mirka Tabakija, dakle gledamo tu špicu utrke. Tabaki sad prilazi tako je prema fit zoni. Vidite, uvijek ima kamenja, vidite kako je to, dakle on je jako lijepo prošao ovdje, ali opet je to sve bilo na granici i da je malo... Izgleda lako, ali izgleda lako, da. Te brzine nije. I na tom biciklu koji nije baš napravljen za spuštanje. Da, hardtail, dakle... A mislim da on vozi i da Mirko na full suspension. A, na full suspension. Vidimo i dalje, dakle, ovo su natjecatelji koji su još u krugu, ali su vjerojatno pri kraju, dakle... Jer kad se razvuče ti natjecatelji u krugu, dakle naravno tu dolazi do iberundanja, kako mi kažemo, ovo je Luka Bredot. Dakle, on je iza Tabake, evo opet prolazi isti onaj dio i približava se feeding zoni i našem studiju. Znači, gledamo Tabaki, Bredot, Luka. Dakle, i ovi koji su zaobiđeni krug u pravilu se vade iz utrke kako bi se smanjila gužva na stazi i kako bi ovi vodeći natjecatelji imali čistu stazu pred sobom i ne bi morali, dakle ne bi ih usporavali ovi spori natjecatelji. Tako da, kako utrka proteče, tako ima manje i manje natjecatelja na utrci. I tu ide vodeći kroz fit zone. Upravo je prošao iza nas. Naš gost u studiju, Mirko Tabaki, prošao. Budući gost u studiju. Znači, uskoro će ući u zadnji krug i to je posebna motivacija. On zna da je skoro gotov i sigurno će... U biti on ne mora čak sad niti posebno davati nešto puno od sebe, nego jednostavno odvoziti trku do kraja, ima jako veliku prednost. Tabaki broj 5, znači Mirko Tabaki, Forestale Čičli. Čikli. Očekujemo i dalje, evo još uvijek nije prošao Bredot Luka, evo ga, koji je drugi, dakle, evo, zaista Tabaki može biti miran. Nešto više od minute. Da, ima full suspension, tako je, da, jedan kratki, vjerojatno, da. Vjerojatno su odabrali to zbog ovog kamenja, znaju da ima dosta kamenja po stazi i to im je bila opcija. Evo ga i treći plasirani. So one lap to go. Nadir Koledani. Last lap now for the race leader number 5 from Italy, from the Forestale team, Mirko Tabaki. His teammate Luca Bredot riding in second place, just over 1 minute down. And in the third place, a surprise, Nadir Koledani from Betin Bike Racing, Italy. And we just saw passing through the feeding zone Michal Lamy, the member of Slovak national team, former national champion of Slovakia, in the 4th position. Dakle, da ponovimo, trenutno top 4 koji su prošli tu kroz naš studio. Dakle, Mirko Tabaki i Luka Bredot, Italija. Nadir Koledani, Italija, Michal Lamy,
Slovačka i da li smo vidjeli broj? To je 25, da. To je Naspi, on je zaobiđen za krug i... Nije, pardon. Nisam bilježio, dakle Naspi na 5. poziciji i broj 10. Stefano Valdrigi je prošao također tu na 6. Ne pratim, pišem i gledam brojeve. Malo nam fali grafika, neki rezultati. Trebali smo imati hologram pred sobom, ali jednostavno hologram stroj je prestao raditi. R2D2 je otišao. Mihael Lamy je upravo ušao na 4. poziciju u zadnji krug. Možemo sad pratiti na prijenosu možda. Dakle, koji su brojevi tamo. Vidimo dalekovod spusta, dakle iz daleka izgleda lako. Opet ovo je penjenje prema vrhu staze, čini mi se, i prije ovog spusta. Lamy je prešao mostić, to ste i sami vidjeli. Lamy ima specifičnu poziciju, dosta ovak zgrbljen, obično svi imaju ravna leđa, on je baš tako. Nekako mu to odgovara, valjda. Velik je dosta, pa možda zato. Jedan, ti si. Evo, broj 10, dakle vidimo i dalje. Stefano Valdrigi, dakle još jedan talijanski predstavnik, kao što smo rekli, dominacija talijanskih vozača. Ovo je bio Michal Kanžera, češki, također u top 10, ako se ne varam. BMX. I ono što je zanimljivo, ciljna zona je zapravo, startna ciljna zona je bliže samoj premanturi, samoj cesti, prije je bila malo dalje u šumi, tako da je to još jedan od poteza organizatora koji je stvarno jako dobar. Svima je puno jednostavnije parkirati i doći do premature, do restorana, do apartmana, do bilo čega što im treba. Da, tamo je bilo nekih promjena, izgradili su sportsko igralište, tako da je sad to dobra lokacija za start i cilj. I moram pohvaliti catering, zaista vrhunska pašta, danas smo imali pljukance i njoke. Ja sam od cateringa dobio za sad samo domaće pivo. Ja sam imao, to jest imao sam vremena i na brzinu pojesti jedne pljukance koje sam platio sam, da ne bi mislili da je neki sukob interesa. Zato ti je pašta, tjestenina koja je ovako izvaljana, kao izgleda kao neki, ne znam, domaća pašta mekana. I to je bilo sa gorgonzolom i malo pršuta i to, i evo, ne treba ti više ništa. Nadam se da ima još. Ima još, vjerojatno, i bit će i sutra također, znači i na maratonu. Nismo baš puno pričali o maratonu, sutra je dakle maraton Premantura, Kamenjak, Rocky Trails, ne, Rocky nešto, jel? Samo malo da vidimo. Pa da, Rocky Trails. Rocky Trails, ok. MTB maraton. I sutra, dakle, u 12 je start, 350 natjecatelja, kao što je Mario već rekao. Ali to je više, dakle, možemo reći više jedan turistički event. Naravno imat ćemo i nešto vrhunskih natjecatelja, ali većina natjecatelja zapravo će doći više radi uživanja i guštanja. Da, 20 km, super lijepog kruga po gornjem i donjem Kamenjaku i elita i najjače kategorije to voze 3 puta. Da. Dakle, 60 km. Tako, 62, zapravo imaš onaj početni 2 km. Start je malo niže, da. Da, uglavnom, evo, ponovit ću, u 12 sati sutra u Premanturi, kod Premanture, start maratona. To je zapravo, čak i to nosi svjetske bodove. 3. kategorija, doduše manje bodova nosi, ali evo, kombinacija elitnog maratona i recimo jednog široke publike koji će doći voziti možda 20 km, a ne 60, tako da je to jedna zgodna kombinacija, dakle, gdje se možete okušati zapravo sa najboljima na istoj stazi u isto vrijeme. Da, to je i po meni glavna stvar maratona, jedna od boljih stvari maratona, ti si na startu zajedno sa zvijezdama svjetskog maratona. Sa Tanjom Žakelj, recimo, mislim da će ona voziti sutra i tako dalje. I onda vidiš koliko ti još fali za sljedeću godinu. Evo, kamena zamka je ovdje. Hopa, eto. Ovo je malo sporije prošlo, dakle vidimo razliku između Tabakija
nekih drugih. Može, ima puno zamke ovdje. Zaista vidjeli smo i kod Gebauera, nažalost, koji je odustao i kod Braidota Daniele. To je jedan od onih cross country, rekao bi, gdje je ni slučajno nije samo watt na kilogram, samo snaga i to koliko se dobro penješ, nego moraš i tu brzinu nositi sa sobom. I ako ne umeš dobro proći te zamke, onda gubiš puno snage, puno brzine. I na kraju to u satu i pol utrke to je puno vremena. A ovakvi usponi koji su isto tehnički i uski također uzimaju puno energije i to je još jedna od zamke. Znači kad prođeš ovaj uspon prije ovog spusta ispod dalekovoda ti si već mrtav čovjek, tako reći. Ne znaš za sebe i sad bi trebao na spust. Dakle, to je stvarno posebna vještina proći tu stazu u sat i pol. Mirko Tabaki još posljednji put preko ovog strmog uspona. It is the last time that Mirko Tabaki climbs this steep climb. Vidimo najvišlji dio staze gdje se vide dakle vidi se, čak se i pula, ja mislim, vidi odavde, ne znam sad točno. To je mjesto za fotografije. Tako je, iza kamere. A Gianni prolazi još posljednji put fit zonom. Dakle, Gianni je u istom krugu sa Tabakem i sa ostalim vodičima. Mislim da se Gianni štedi za sutra. Tako je, Gianni, dakle imat ćete priliku startati sa Giannijem Simčićem koji je prvak Hrvatske, višestruki prvak Hrvatske u mountain bike maratonu također. Luka Braidot na sigurnoj drugoj poziciji. A Daniele je malo niže. Tako, još uvijek, sad govorimo o ovom, to je ovaj najvišlji dio staze nakon kojeg će krenuti spust. Dakle, to je ovaj trenutak kada zapravo možda ne znate kako se zovete, ali sada još čeka malo rekuperacije, kao što je rekla Goran, ovdje na ovom ravnijem dijelu i onda poslije toga spustiti ispod dalekovoda. Iza nas je prošao broj 27, kao što smo vidjeli, Lorenzo Dal Piva. Iskreno nismo pratili, nemamo tu grafiku i ne znamo točno pozicije, osim ovih prvih 10, 12, 13. Ovo je, vidimo, i još jednog domaćeg predstavnika, Sandi Bažon, BBK Grožnjan. Dakle, on je isto još uvijek u krugu i zajedno sa Giannijem će biti jedan među najboljim hrvatskim natjecateljima danas. Najvjerojatnije drugi. Ali evo, ispričavam se, ne znamo točno sve pozicije svih, jer nismo vodili bilješke zbog ovih ostalih obaveza koje smo imali u studiju. Vidimo da se i Luka Braidot priprema, dakle, na ovom ravnom dijelu za spust dalekovod, ispod dalekovoda. Evo, mislim, rekao bih, gledamo ove kadrove uživo i zaista bih rekao da je ovo odlična stvar za promociju kako i Premanture, dakle, ovog južnog dijela Istre, tako i brdskog biciklizma. Rijetko vidimo živi prijenos na televiziji, pogotovo živi prijenos domaće utrke. Da, prijenos je nešto i onda kad Adrenalina to stavi na YouTube i onda još raskomada po intervjuima i po raznim stvarima, onda se stvarno skupi za godinu dana puno gledatelja. Tako je. Da li sada vidimo Tabakija na završetku ovog spusta? Teško vidjeti odavde jer se ne vidi baš točno broj. Najvjerojatnije je to bio Tabaki, ali i Luka Braidot ima zeleni dres pa ih je teško ovako iz daljine razlikovati. Trebali bi staviti različite boje kacige. To je bio Tabaki, jer je Braidot je tek sad se priprema za spust. Evo ga. Tabaki prilazi feeding zoni. Posljednji put preko ovih Flintstona. Ispod ovih stupova dalekovoda. I rekao bi manje od minute sad. Tako je. Ali dobije i Mirko u vodstvu informacije koliko ima vodstva, tako da ne mora ići više u crveno sve vrijeme. Simone Segat, Talijan još jedan, prošao kadrom.
Ali sa druge strane znaš onu teoriju, moraš imati uvijek toliko prednosti koliko ti treba za zamijeniti gumu. Da, ako može. Da. Milan Damek, Češka. Vidimo sad ove natjecatelje koji su ostali negdje pri kraju kruga. A evo ga, završio je i Braidot Luka, završio je sa spustom i sad će se približiti feeding zoni. A mi očekujemo zapravo i da tu kroz studio prođe vodeći Pažnja. Mirko Tabaki. Pa da onda dođe opet, ali kao gost. Dakle, nema nigdje odmora, rijetki su trenuci gdje se natjecatelj može odmoriti od ovih teških uspona. Pietro Sarai, još jedan talijanski natjecatelj, naravno. Možemo biti sigurni da ove Italijani mogu biti vrlo zadovoljni, to jest, evo ga. Dakle, upravo je prošao Tabaki kroz feeding zonu iza nas i vrlo malo mu još ostalo do završetka, izgleda jako dobro, nema previše grča u licu, čini se da se dobro osjeća i ima energije. Opet su došli komarci. A sada nema više grčeva na licu pred kraj, to samo radiš još na adrenalin. Tako da on je već skoro u cilju. A sad ćemo uskoro vidjeti uživo i barem mi ovdje i Luku Braidota tu iza nas. A vjerujem da ćemo vidjeti uskoro i kadar iz samog cilja. Evo vidimo ga od ozgor, vidimo lokaciju u odnosu na obalu. Dakle i more je cijelo vrijeme tu blizu i zaista vrlo ono što smo rekli, evo ga i Braidot Luka. I zaista je to nešto lijepo što privlači sigurno tolike natjecatelje, dakle atmosfera, organizacija i sama lokacija, pogotovo kad je lijepo vrijeme. Znalo je biti prijašnje godine i kiša, ali evo danas imamo... I tu je pobjednik 20. XC Premantura, Mirko Tabaki, the winner of the 20th edition of XC Premantura. Bodovi ulaze u talijansku kombinaciju za olimpijske igre. Mislim da su Talijani odradili dobar posao što se tiče toga. Pošto oni naravno imaju ambicije, upravo je Michal Lamy prošao četvrti, pošto naravno da Talijani imaju ambicije prvenstveno zbog Marka Aurelija Fontane. Dakle, normalno da će on ciljati na vrh na olimpijskim igrama i normalno da ove plasmane koje će danas ostvariti talijanski natjecatelji ukupno zaista će, mislim, daju dodatno jamstvo zapravo i sigurnosti i Fontani i ostalim ko će već biti, da li će biti Kirschbauer, kako se zove, ako se ne varam, znači isto tako jedan od najboljih Talijana, ne znam koliko ih imaju, kolika im je kvota, da li 2 ili koliko. Ali evo, to je priča iza ovog nastupa, dakle na drugoj poziciji još bodova, Luka Braidot, Forestale team, Italija. And the second rider from Italian Forestale team, Luca Braidot, finishes in second place, double victory for the green and black team coached by Alessandro Fontana. Now we can expect the third Italian, exactly. Here they are actually coming together in the finish, almost together. Koledani and Lamy, third and fourth position. Dakle, vidjeli smo praktički skoro zajedno su ušli u cilj Nadir Koledani, još jedan talijanski natjecatelj i Michal Lamy iz Slovačke. Stefano Valdrighi through the feed zone in fifth position. Dakle, prva 3 mjesta za talijanski natjecatelje, so Italian riders actually accomplish the first 3 positions today. In sixth position, sorry, so there's Alessandro Naspi in fifth. Na petom mjestu Alessandro Naspi. I sad će Stefano Valdrighi coming next, across the finish line. In sixth position, Stefano Valdrighi. Both riders of the Elios Factory Racing. So out of the first 6, the best 6, we have 5 Italians. Dakle, ono što smo ranije objašnjavali, utrka se razvukla, dakle ovi najbolji su odmakli ostalima i sada će polako, jedan po jedan ulaziti u cilj. Dakle, to nije kao na cestovnom biciklizmu gdje imamo šprinteve i foto finish i tako dalje. Ovdje je malo sporije, to se odvija. I broj 24, Michal Kanžera iz Češke.
prošao Number je kroz 24 of Czech Republic, kroz Michal feeding Kanžera, zonu. in 8th place. Vidimo ga ovdje u kadru. If I'm still right, I think it's number 8. And number 4, Sergej Risenko in 9th position. Sergej Risenko na 9. mjestu. Attacked by a squad of mosquitoes. Ja, na drugom mjestu prije 2 godine. 2014. je na drugom mjestu iza Lamija. Tako je, reći ću da su Sergej Risenko, Jana Belomojna i ostali ukrajinski natjecatelji zapravo dosta česti gosti tu u Hrvatskoj. Očito su oni prepoznali utrke. Pa znaš kako je sa ukrajinskim biciklizmom i Istrom i malo i Slovenijom. Tako je, da. Uzeli su si tu za bazu preko sezone, da se ne voze iz Ukrajine sve vrijeme i puno vremena. Osim toga, oni vrlo lako i nauče i slovenski i hrvatski jezik, dakle bliski su nam jezici, tako da evo, zaista već godinama njihovi natjecatelji, evo i Sergej Risenko koji je bio prošao, znamo se već jako dugo i viđamo se i ja kao sudac kad idem na utrke vani, viđamo se, pozdravljamo se, razgovaramo, dakle, eto. Max Feudel na 10. mjestu, mislim da je prošao fit zonu in 10th place. Max Feudel, the top Austrian, instead of Alex Gebauer, who was expected to be on top today, but went out of the race. And the best French actually just passed, Pierre Gagné, number 11. And what was his position? 11th? 11th, I think. Right, okay. And there goes the other Braidot, Daniele Braidot. That he crashed actually earlier. We can see on his elbow and left knee, we can see bandages, bands, and. Well, he took some time off the course for obviously first 8. He had to ask for help, so it took some time. Of course, we can see the start-finish area here with together with podium, and we can see the Adriatic Sea just behind. This is really nice position for all competitors. Nice weather today, partly cloudy, not too cold, not too hot. We can see some spectators as well. Also along the course, there were a number of scores of spectators as well. Andrea De Tos, another Italian, passes in 13th position. Now you can see the podium. We will have obviously very soon the ceremony. There's another presentation later today, and this is the so-called flower ceremony for top 3. Već je proglašenje, zvanično proglašenje kasnije. So Italy. So prve tri pozicije idu u Italiju i dakle najviše bodova naravno svjetskih, olimpijskih, potrebnih za nastup na olimpijskim igrama ide u Italiju. Moreno Pellicon. S lijeve strane vidimo Luku Braidota, u sredini je Mirko Tabaki prvi i na desnoj strani je treći Nadir Koledani, sva trojica iz Italije. Mirko Tabaki. Forestale, Italija. Oh, there we go, in slow motion. Come sei partito? Molto bene, sì, bene. Sì. Very good. And arrive in the end of the race. You were closing immediately the other guys, I see. Come Valentino Rossi dalla destra. For take the bend. Yes, you have to go right. But you actually rode in the middle of the race. You rode away. You made a really big difference between you and Braidot, Luca. There was really huge difference. How did you go 100% at that time in the middle of the race? How was it? Quali sono stati I tuoi giri più forti? Terzo, quarto? I primi giri, fino a metà gara ho preso il distacco e dopo ho mantenuto. So his best laps were first middle of the race, made the gap and then kept it. Dakle, evo na hrvatskom, dakle Mirko je u prvim krugovima dakle išao 100%, išao na najjače i uspio ostvariti razliku ispred Braidota koji je održao do samog kraja utrke. To je inače klasična taktika, neko ko ima snage može se to priuštiti na cross country. Lo facciamo in 3 lingue.
Come ti piace il percorso? È la prima volta che sei qua, no? No, ho già corso nel 2013 Ah, ok. e ero arrivato quinto. E allora ho voluto riprovare e è andata bene. So he already raced here in 2013, finished 5th, and wanted to come back and give it another try, and everything went great. How was the feeling? We see you were very happy here. Is it you really? Is this a very important win for you? Sì, How- yes, more important and the first in this year, and very happy. And about the Olympic points for the next Olympics, how you have 3 Italian riders in top 3 positions for the points? Yes, the Italy porta tre atleti. Sì. Adesso vediamo un attimo più avanti chi saranno i fortunati. So it's 3 Olympic spots for Italian team, and we'll see who makes the team. So it's Da, znači pričali smo malo o olimpijskim aspiracijama talijanske ekipe koja ima kvotu od 3 natjecatelja za olimpijske igre i normalno još se ne zna točno ko će biti. So it's Fontana, it's Braidot twins, it's you, sei te, Tiberi, e Tiberi. Kirschbaumer as well, Kirschbaumer. io. Sei per 3 posti. Sì. 6 riders for 3 Olympic spots for Italian teams. So Maybe for the end, how did you like the course? The corsa? percorso again? come ti piace? Questo percorso Sì. è molto bello, nervoso, salite corte ma impegnative, discese belle da guidare e bisogna stare un attimo più tranquilli perché è facile rompere e avere problemi, quindi bisogna guidare sul velluto. So he likes the course, he likes it's nervous, it has short but steep climbs, and it has fun descents, but you have to watch out for your equipment not to break anything or puncture on the descents. Pitali smo za kraj Mirka kako mu se sviđa staza na prematuri. Dakle, sviđa mu se jer ima teške uspone, ima tehničke spustove i vrlo je, kako on to rekao, nervozna ili recimo rekli bismo živahna ili tehnički zahtjevna, tako da očito to mu je odgovaralo jer je i pobjedio danas. Grazie Mirko. Grazie a voi. A Rio o a Premantura prossimo anno, no? Sì, dai, speriamo che vada tutto bene. Ok, Grazie. Ciao. Ciao. And that concludes our webcast, our live transmission from XC Premantura. Zahvaljujemo gledateljicama i gledateljima TV Nova iz Pule, sportske televizije i također web sajta istralive.com. Ovime zaključujemo naš današnji živi prijenos, dakle živi prijenos brdsko-biciklističke utrke, što je velika rijetkost i mi smo zaista sretni što se to tako ostvaruje. Zahvaljujemo i pozivamo sve da pogledaju sutrašnji maraton sa startom u 12 sati na Prematuri. Hvala što ste bili sa nama. Thank you for staying with us and goodbye. Bye.